Pa evo, volio bi da mi koji u crkvu dolazimo, da uvijek u crkvi osjetiš to, Isuse, važan sam ti, došao sam ti, tu sam, da osjetimo to, jer to je istina. Samo negdje u našim brigama i problemima, kao da nas ta dimenzija vjere ne može iznijeti u to jedno radosno iskustvo, da ti se Isus raduje, da ti se Gospar raduje kad dođeš u crkvu. Ma ne samo u crkvu, i kad doma klekneš, kad se pomoliš, kad iskreno želiš Bogu uprati svoje molitve, da Bog to čuje, da nije oglušio od svih vapaja čovečanstva, On tebe čuje. Isus se nikad nije gubio u mnoštvu, kaže Evanđelje. Oko njega uvijek je bilo mnoštvo ljudi. A Evanđelje stalno naglašava, ali je Isus vidio čovjeka, vidio pojedinca, vidio dušu čovjekovu. Dakle, nije se gubio u mnoštvu i kogod ga je trebao, gdje god je osjetio silni vapaj duše, on je bio tu. I kada je čak iz mnoštva znao uzeti čovjeka nasamo, da mu daruje ljubav, da mu daruje pažnju, pa nek mnoštvo čeka. Isus je za tebe ovdje, jednako tako. I makar nas večeras ovdje ima toliko, vjeruj da tebe Isus vidi, da te je već registrirao, da te je već pogledao, a On zna čitati i tvoju dušu i srce, pa i ono što bismo katkada radije da ne vidi i ne pročita.